hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Danas na Akademiji u Ministarstvu obrane i glavnom stožeru govorili smo o onome što svatko od nas koji jesmo govorili smatra stanjem i izazovima u obrambenom sustavu i u statusu i mogućnostima Hrvatske vojske i Hrvatskih oružanih snaga. Rekli smo dosta, ne sve, i mislim da tu treba stati i početi se baviti problemima. A oni se prije svega i izazovima. Ima dobrih stvari, ima stvari i situacija koje su izazovne i koje se prvenstveno tiču ljudi. Jer bez ljudi i bez vojske nema vojske. Bez vojnika nema vojske. Govorili smo to, govorio sam, ponavljat ću, rješenja nisu ni jednostavna, niti na dohvat ruke i zahtijevaju nacionalni dogovor. Netko te može zvati zajedništvom, ja zovem dogovorom. Sukreacijom, podjelom odgovornosti i stavom da se zauzme stav o važnim pitanjima. O služenju vojnog roka, o novačenju, o činjenici da je prosječna dob pričuvnika Hrvatske vojske preko 45 godina, da je zadnja generacija koja je služila vojsku 2008. godine i da biologija i vrijeme, ne treba biti veliki biolog, za znat čine svoje. Bez ljudi nema vojske, naravno nema i bez novaca. Novci su u svakom slučaju veliki, potrebni su veliki novci, ali trebamo vidjeti šta da učinimo i možemo li uopće išta učiniti da ti novci ne budu neopisivo i nezamislivo veliki, kada to sve skupo već gubi smisao. Možemo dosta, ali u principu ne možemo sve i to treba osvijestiti. Dio smo obrambenog saveza zajednice u kojoj se potpomažemo i u slučaju velike krize stojimo jedni iza drugih, ali prije svega naše potrebe, naša zemlja, naša domovina. Sve drugo je tu. Nikada neću reći da je sporedno, da je manje važno, ali ću reći to najvažnije, a to je obrana Hrvatske. Njezina cjelovitost i teritorija. I možemo širiti mir, dobru volju i vjeru i demokraciju po svijetu. Svatko je očito ovih dana vidi na svoj način i recepture kao za Coca-Colu nema. Ali prije svega naši kućni poslovi, naš kućni red i interesi Hrvatske. I zato onima koji su danas nagrađeni i promaknuti brigadirima u ovom slučaju, čestitam. Pred njima je nastavak karijere, govorimo o brigadirima. Sigurno među njima je poneki general, međutim vojska se sastoji od vojnika. Od tisuća vojnika koji nam u ovom trenutku nedostaju. S ovom cautionary tale, nekako pričom upozorenja, ali nikako ne depresije i malodušja, to nikada. Zaključujem ovaj govor, još jednom vam se zahvaljujem i znam da je Hrvatska vojska dokazano za djelovanje po svim mete uvjetima, ali s obzirom da prijeti kiša, ovo ćemo ipak malo skratiti. Živjeli domovini vjerni. Kapetan fregate Krunoslav Kralj. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo obratiti vam se danas ovom prigodom. Prije svega, dopustite mi da u ime svih promaknutih i odlikovanih kolegica i kolega zahvalim svima vama koji ste prepoznali naš rad, trud i doprinos u savršavanju i razvoju naših postrojbi, ali i oružanih snaga u cjelini.